Dakle, ako nešto treba ukinuti i ne biti zastara, to je zasigurno pedofilija i mislim da se svi možemo s tim složiti. Jednako tako smo išli, dakle moja stranka glasi zajedno sa mnom, mi smo išli u reviziju vatikanskih ugovora koji su vladajući već odbili, ali smo odlučili tu ne stati, jer danas vam je vatikanskim ugovorima koje mi imamo propisano sljedeće, a to je, kad se i dozna za slučaje pedofilije u okvirima crkve, tada se o tome obavještava biskup, a biskup onda odlučuje i o tome obavještava određene organe. Dakle, za razliku od nekih drugih situacija gdje se odmah krene u sustav i ono što je zakonom predviđeno, kad je reč o svećenstvu, to za njih ne vrijedi i to je apsolutno nedopustivo. Pogotovo u kontekstu svih ovih događaja koje imamo priliku vidjeti i tad smo i ocijenili, a i danas mislimo da je takva odredba koja se nalazi u vatikanskim ugovorima i koja je moguća suprotno vatikanskim ugovorima protuustavna. Neke druge zemlje su radile reviziju ugovora, ne vidim nikakvu razliku da to ne napravimo i mi, tim više što zaista su se stekli, ako kaže mogu ići u reviziju kad se steknu uvjeti, pa ne znam što bi još trebalo biti da ne kažemo da se nisu stekli uvjeti. Okay. Eto, molim.